Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Vlada je ovoga tjedna donijela uredbu o visini minimalne plaće kojom je propisan novi iznos najnižih plaća od 1. siječnja 2023. godine. Ovoga puta riječ je o nešto izdašnijem povećanju. Oko 35.000 radnika koji u Hrvatskoj rade za minimalac očekuju plaće u bruto iznosu od 5.247 kuna, dok će radnicima u neto iznosu na račune sjedati 560 eura, točnije 4.219 kuna. Je li to dovoljno za život, što vi mislite? A čujte, za život nikad nije dovoljno, ali mislim da je ovdje, s obzirom na prilike kod nas, s obzirom na obitelj koja vas isto tako potpomaže, bolje nego otići van, to mislim. Ali nije dovoljno, trebalo bi biti više. Ja sam i tu isto negdje. Mm-hmm. I kao samac, pa hajde, mogu reći da mogu živjeti nekako, ne? Ali da je dovoljno za živjeti, nije. Ovako dizanje minimalne plaće znači da je ona poprilično iznad 50% prosječne plaće, a na taj način smo učinili ogromne napore. A vijest o povećanju minimalnih plaća komentirali su i zaposleni u ustanovama za rani i predškolski odgoj. Brojni odgojitelji, kažu, s višom i visokom stručnom spremom rade upravo za minimalac. Troškovi vrtića prepušteni su jedinicama lokalne samouprave, pa različite proračunske mogućnosti dovode do velikih razlika u dostupnosti, sigurnosti i kvaliteti usluga, no i vrednovanju rada stručnih kadrova. S druge strane, vlada je najavila nova najveća u povijesti ulaganja u vrtiće, zahvaljujući novom pozivu za izgradnju, dogradnju i rekonstrukciju i opremanje predškolskih ustanova vrijednom 1.280.000.000 kuna, Hrvatska će dobiti još 259 dječjih vrtića. Do kraja godine objavit će se i drugi poziv za koji je planirano 340 milijuna. To će osigurati 22.500 novih mjesta u vrtićima, pa će mogućnost pohađanja programa ranog i predškolskog obrazovanja dobiti 90% mališana. Mi podržavamo povećanje kapaciteta koji će omogućiti obuhvat djece koje je Hrvatska sebi zacrtala kao jedan od glavnih prioriteta, no zabrinjavajuća je činjenica da se nigdje ne spominju oni kojih sada već nemamo dovoljno u trenutnim kapacitetima. Znači, drastično nedostaje stručnih suradnika, sve je manje odgojitelja koji se javljaju na natječaje, jer neki odustaju od struke, a neki još uvijek studiraju, pa dok se uopće uključe u naš sustav, s obzirom na otežene uvjete ulaska u sustav i obavljena pripravništva. Znači, ovakvim pristupom i dalje otpada atraktivnost prijave na studije radnog predškolskog studija i sve to na kraju se lomi na našoj djeci. U samo dva dana potražni timovi Hrvatske gorske službe spašavanja intervenirali su čak 9 puta tražeći sakupljače gljiva i kestenja. Potražnih akcija nisu ovih dana pošteđeni niti timovi Slavonsko-brodske HGSS stanice. U utorak su poslije podnevnim satima na području općine Gornja Vrba tragali za starijom muškom osobom koju su uspješno pronašli 3 sata kasnije, dok je prekjučer nešto prije 19 sati stigla dojava o dvoje izgubljenih izletnika u blizini jezera Petnja, koji su za manje od sat i pol uspješno pronađeni. Iz brodske stanice HGSS-a podsjećaju još jednom ljubitelje prirode da na izlet krenu dovoljno rano i iziđu iz šume prije mraka, te da uvijek imaju mobitel s punom baterijom kako bi mogli pozvati pomoć. Svi koji se kreću u prirodu trebaju se dobro pripremiti, znači obavezno nekakve lampe, svjetiljke, odjeća, jer da preko dana bude toplo, jel na večer zahladi, znači potrebna je dodatna odjeća, voda, jel boca vode, nekakva hrana, ali naravno uvijek kretati u prirodu sa punom baterijom mobitela. Da, mislim, mobitel je onda praktički sve. Pred nogometašima Marson je novo gostovanje u Supersport drugoj ligi. Brođane 10. etapa vodi na dugačko putovanje u Dalmaciju, mjesto Hrvace, u kojem ih očekuje isto imeni domaćin. Biće to susret klubova iz sredine poretka, između kojih je razlika samo 3 boda. Naime, sutrašnji protivnik Bjelocrnih nalazi se na 6. mjestu sa 14 bodova, dok je Marsonija 10. s 3 boda manje.
Najveći problem u redovima Brođana uoči sutrašnjeg gostovanja u Hrvacijama je taj kako složiti obranu. Naime, oba stopera Balentović i Jergović imaju po 3 žuta kartona, dok Kovačević koji može pokriti tu poziciju ima crveni karton. Već je određeno vrijeme ozlijeđen stoper Mislav Dogan, tako da je Damjanović ostao samo na jednom stoperu Karlu Begoviću. Pitanje je tko će s njim biti u paru, je li to netko od zadnjih vezanih Damir Mirković ili Lovro Anić, a možda se u nedostatku stopera za ovu utakmicu u Hrvacama reaktivira Marko Čanić. Kako god bilo, bijelo-crni u Dalmaciju idu odigrati što bolje i predstaviti se u što boljem izdanju, pa ako za sve što, to što osvoje koji bod ili bodove, tim bolje. Vjerujem u sve do jednog igrača, do tog 22. 23. igrača. Kogod uđe, treba da da svoj maksimum. Na kraju krajeva oni sami sebe guraju, oni sami sebe podržavaju. Svaki igrač do onog, do svakog mjesta svog podržava drugog. Tako da vidim da su prijatelji i da su jedna stvarno velika obitelj i nećemo ih dirati. Do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano vrijeme, vjetar će biti slab do umjeren jugoistočni i južni. Najviša dnevna temperatura zraka od 18 do 24 Celzijeva stupnja. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti i ostanite dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja!